Ok, možemo otvoriti naše Biblije, kao što vidite. Danas ćemo proučavati o Božoj slavnoj crkvi. Prva poslanica Korinčanima, trećeg poglavlje, od 10. do 17. stiha, ali možemo čitati malo što smo proučavali prošli put, od 5. stiha i dalje. You know, čak možemo od prvog stiha, trećeg poglavlja, da možemo vidjeti cijeli kontekst. Prva poslanica Korinčanima, trećeg poglavlja, prvi stih i dalje, mi čitamo. Ja vam, braćo, nisam mogao govoriti kao duhovnima, nego kao tjelesnima, kao maloj djeci u Kristu. Neko sam vam davao da pijete, a ne hranu, jer još niste mogli, a ni sad još ne možete, jer ste još tjelesni. Zaista, dok među vama ima zavisti i prepiranja, niste li tjelesni? Ili ne živite li po čovjeku? Jer kad netko govori, ja sam Pavlov, a drugi, ja Apolonov, ne postupajte li samo kao ljudi? Tko je dakle Apolon? Tko je Pavel? Sluge po kojemu ste primili vjeru, svaki kako mu je Gospodin dao. Ja posadih, Apolon zali, a Bog dade da te uzraste. Tako niti je što onaj koji sadi, ni onaj koji zaljeva, nego Bog koji daje te raste. A onaj koji sadi i koji zaljeva jedno su i svaki će primiti svoju plaću po svojemu trudu. Mi smo naime Božji suradnici. Vi ste Božja njiva, Božja građevina. Po Božoj milosti koji mi je dana, ja kao mudri graditelj postavi temel, a drugi zida. Ali svaki neka gleda kako zida. Jer drugoga temelja nitko ne može postaviti osim onoga koji je postavljen, a to je Isus Krist. Ako li tko na dograđuju na tome temelju zlato, srebro, drago kamenje ili drvo, sjeno, slamu, svačije će dijelo izaći na vidjelo. Dan suda će pokazati, jer će se ognjem otkriti i oganj će iskušati kakvo je čije dijelo. Ako ostane čije dijelo što je nazidao, primit će plaću. A čije dijelo izgori, trpit će štetu, a sam će se spasiti, ali kao kroz oganj. Ne znate li da ste Božji hram i da Duh Božji prebiva u vama? Ako li tko razori Božji hram, upropastit će njega Bog, jer je Božji hram svet, a to ste vi. Ovo je Božja nadahnuta, savršena riječ. Svi su rekli? Amen. Ok. Well, danas ćemo govoriti o Božoj slavnoj crkvi. I mi znamo naš kontekst. Pavel je napisao ovim kršćanima u Korintu. Mnogi od njih su stvarno bili spašeni u toj crkvi u Korintu. Ali nažalost, oni su dozvolili da ljudska filosofija i ljudska mudrost dolazi u crkvu. I mi znamo, ljudska filosofija je protiv Božja mudrost. Ljudska mudrost je protiv Božja mudrost. Ti mladi kršćani u tu crkvu su bili spašni, mnogi od njih. Ali počeli su biti zbunjeni. Pratili su kulturu.
tamo u Korintu, čak u Grčkoj. Mi znamo, Grci su uzvisili filosofije. Uzvisili su ljudsku filosofiju, ljudsku mudrost. Ok, mi to razumijemo u kulturi. Ljudi tamo nisu spašeni. Ali u crkvoj već imamo Kristovu misao. Već imamo mudrost, Božju mudrost. Što više trebamo? Čekaj, trebamo miješati Božju mudrost sa ljudskom mudrosti? Bože, sačuvaj. I kada crkva dozvoli da ljudska filozofija, ljudska mudrost dolazi u crkvu, onda to je velik problem. I mi znamo to se dogodilo tamo u toj crkvi u Korintu. Oni su uzvisili ljude. Ja sam Pavlov. Ja sam Apolonov. I podijelili su crkvu. I zbog toga Pavel je bio ljud, bio gnevan, on je napadao na njih. Hello, što vi radite? I od prvog do četvrtog stiha Pavel njima je rekao, vi se ponašate kao poput malo djeca. Što vi radite? Ja sam Pavlov, ja sam Apolov. Čekaj, Pavel njima je rekao, tko je Pavel? Tko je Apolov? Sluge, mi smo podijelili Božju riječ k vama, ali Pavel njima je rekao, ja nisam glava crkve. Crkva nije moja crkva. Crkva nije Apolovanova crkva. I zbog toga, nakon što Pavel je njima rekao, hello, vi ste kao bebe, onda on njima je objasnio o Božoj slavnoj crkvi. I mi ćemo to vidjeti danas. Pavel će upotrebiti tri metafore ili ilustracije o Božoj crkvi. Prva ilustracija, Božja crkva je Božja njiva. Od 5. do 9. stiha. Druga ilustracija, Božja crkva je Božja građevina. To će biti od 10. do 15. stiha. I onda ćemo vidjeti Božja crkva je Božji hram. To će biti 16. i 17. stiha. Okay? I prva ilustracija, 5. stih i dalje, Pavel njima je rekao, tko je dakle Apolon? Tko je Pavel? Sluge po kojemu ste primili vjeru, svaki kako mu je Gospodin dao. Ja posadi. Pavel je osnovao tu crkvu, naravno u sili Duha Svetoga. Ja posadi. Nakon što Pavel je otišao, Apolon je bio njihov pastor. I Apolon zali. Vi to razumijete, jel? U polju. Netko što? Posadi. Netko što? Zali. Ali tko je odgovoran za rast? Mi čitamo. A Bog dade te uzraste. Zbog toga što? Božja crkva je Božja njiva. Bog je postavio neke ljude u Božoj crkvi baciti sjeme. Drugi ljudi, Bog je postavio, što? Zaliti. Ali tko je odgovoran za rast? Bog je.
I zbog toga Pavel njima je rekao, čekaj. Neki od vas kaže, ja sam Pavlov, ili ja sam Apolov. Čekaj, tko je Apolon, tko je Pavel? Sluge. Ali Božja crkva je Božja njeva. Neki posade, neki zale. Ali Bog je odgovoran za rast. Sedmi stih. Tako niti je što onaj koji sadi, ni onaj koji zaljeva, nego Bog koji daje te raste. A onaj koji sadi i koji zaljeva jedno su. Imaju isti cilj, proslaviti Krista. I svaki će primiti svoju plaću po svojemu trudu. Mi smo naime Božji suradnici i vi ste Božja njeva. Pažno, molim vas. Pavel je osnovao tu crkvu. Apolon je došao i on je, you know, podijelio Božju riječ i ti ljudi su bili blagoslovljeni. Ali počeli su, you know, biti kao bebe. Ne, nama se sviđa Pavel kad on je bio tu, kako je on propovjedao. Drugi su rekli, ma, nama se sviđa Apolon kako on propovjedao. Ha? Isto tako kod vas. Andrija, po Božoj volji, je posadio. Posadio Krešo? Krešo sada što, Štepica? Zali. Čije je crkva? Božja crkva je Božja njeva. Bog je odgovoran za rast. Tko je Krešo? Tko je Andrija? Sluge! I imamo isti cilj, da je Krist proslavljen i da vi ste više i više Kristoliki. I Krešo i Andrija ćemo dati račun Bogu za ono što Bog nama je dao kao naša odgovornost. Ja sam posadio. Neću dati, Krešo, Zali Krešo? Ja neću dati račun za ono što Krešo radi. Isto tako, Krešo neće dati račun za ono što ja sam radio kad sam bio s vama. Ali mi ćemo, Krešo i Andra, ćemo dati račun Bogu. I ti kršćani u Korintu su bili blagoslovljeni. Imali su Pavla kao njihov pastor i onda su imali Apolona. Wow! Ali počeli su se ponašati kao bebe. Trebali su biti zahvalni Bogu za te pastore što su imali. Isto tako, trebate biti zahvalni za Andriju, za Krešu. Šalim se. Ali istina je. I mean, to je kao sada Marijan kaže, ne, dok Krešo propovijedi. Ma, ne, ja sam Andrijov. I onda vidi Štefci kaže, ne, mi smo kršćani. Ma šta je i crkva što? Podijeli. Hello! Bravo. Kad Krist je naš fokus, kad uzvisimo Krista, onda crkva je jedno. Kad uzvisimo ljude, onda crkva podijeli. Razumite li? Zašto? Prva stvar, crkva je Božja što? Njiva. Druga ilustracija, crkva je Božja građevina. Opet 9. stih, Pavel njima je rekao, mi smo naime Božji suradnici, a vi ste Božja njiva. I onda druga ilustracija, Božja građevina. Ok, vi razumijete, vi sada ste u vašoj kući. Što je to što trebate imati
kao prva stvar, prije nego kuća je zagrađena. Što je bitno? Bravo, temel. I nakon što temel je stavljen, onda može zagraditi. Bravo. I isto tako, crkva je Božja građevina. Mi čitamo 10. stih. Pavel je rekao, po Božoj milosti koja mi je dana kao mudri graditelji, postavi što? Temel. Kao Pavel u Božoj njivi je posadio, isto tako Božje građevine, Pavel je stavio temel. Okay? I onda on je rekao, a drugi, Apolon, zida. Ali svaki neka gleda kako zida. Jer drugoga temelja nitko ne može postaviti osim onoga koji je postavljen, a to je Isus Krist. So, Andrija, kad sam bio kod vas, Božja crkva kod vas, je Božja njeva. Andrija je posadio, krešo sada zali. Isto tako, crkva je Božja građevina. Andrija je stavio temel. Isus Krist. I sada krešo i vi što? Yes. Zagrađuje, yeah? 12. stih. Ako li tko nagrađuje na tome temelju zlato, srebro, drago kamenje, drvo, sjeno ili slamu, svačije će dijelo izaći na vidjelo. Kada? Sudni dan će pokazati da li je Andrija stavio pravi temel kod vas, Isus Krist, samo Isus Krist? Da li je krešo s vama izgrađili zlato, srebro, drago kamenje, drugim rečima, Božja riječ, Božja mudrost, ili ste bili ljeni, ili ste dozvolili da ljudska filozofija, ljudska mudrost dolazi u crkvu, to se zove drvo, sjeno i slamo. Budite oprezni. Svačije će dijelo izaći na vidjelo. Sudni dan će pokazati kako, jer će se ognjem otkriti i oganj će iskušiti kakvo je čije dijelo. Sudni dan, krešo će biti pred Bogom. On će staviti pred Krista sve što krešo je učinio, kao kršćani u Božoj crkvi. I valjda krešo će biti ponosan, gle, dragi Isuse, sve što sam učinio za tebe. Izvan, izgledat će super. Kako krešo služi Romima, kako krešo vodi sve tamo.
U ljudskim očima, puh, krešo, glešto, on će dati Krist. Ali Krist će iskušati ono što krešo je učinio u crkvi. Zlato, srebro, dragocijene kamenje će preživiti taj test. Ali drvo i ono što ne valje neće preživiti. Isto tako, Marine, sve što ti radiš, služiti djeci, vidj štefica, isto tako, već ste spašeni po milosti, ja? Kroz vjeru u Krista, ali, ajde, Efežinima, drugog poglavlja, trebate razumjeti nešto. Poslanica Efežinima, drugog poglavlja, osmi, deveti i deseti stih. Vi znate ovaj tekst, osmi stih, doista milošću ste spašeni, po vjeri. To nije od vas, nego je dar Boži. Mi to razumijemo, svi smo grešnici, svi mi trebamo spasitelja i nitko ne može biti spašen vlastitim trudem. Po njegovim dijelima. Mi to razumijemo, jel? Znamo da smo spašeni samo zbog Krista. Tko je Krist? On je druga osoba Svetoga Trojstva koja je postala tijelo. Krist, savršen Bog čovjek, je ispunio svu pravednost za nas i onda je bio na križu umjesto nas. Naši gresi su bili stavljeni na Krista, Božji gnev na Krista. Krist je vikao prije nego je umro. Dovršeno je, potpuno je plaćeno. Isus je umro, ali treći dan kasnije on je pokazao ono što je rekao. On je uskrsao od mrtvi. On je pobjedio grej i smrt za nas. Mi to razumijemo. I Duh Sveti nas je preporodio. Duh Sveti nama je dao dar vjeru gdje smo mogli se pokajati od naših greha i gdje smo mogli se osloniti na Krista i samo na Krista za spasenje. Nismo spašeni po našim djelima. Mi to razumijemo. Opet osmi stih, mi čitamo točno o tome, doista, milošću ste spašeni po vjeri, to nije od vas, nego je dar Boži. Ne po djelima, da se tko ne bi hvalio. Ali, deseti stih, nakon što smo spašeni, hello, mi čitamo, mi, kršćani, smo njegovo djelo, stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela koje Bog unaprijed pripravi da u njima živimo. Krešo, prije postanka svijeta Bog te je izabrao za spasenje. Isto tako, Bog prije postanka sveta je preodredio tvoje djelo kao kršteni. Što ćeš raditi u sili Duha Svetoga za Kristovu slavu? Nisi očekivao da ćeš raditi sa Romima. Ja znam, moji Romi nisu očekivali da će ti raditi s njima. Čak ja nisam očekivao da ću doći u Hrvatsku raditi s vama. Ali Bog je to preodredio. On je preodredio naše spasenje i on je preodredio ono što ćemo činiti.
kao spašeni ljudi za Božju slavu, yes? So sve što vi radite sada u toj crkvi, što je Božja gnjeva, što je Božja građevina, vi ćete dati račun na sudni dan. Vidite, Fica, što vi radite s djecom? Izvoli, dragi Isuse. Marije, što ti radiš sa djecom? Izvoli, dragi Isuse. Krešo, sve što ti radiš? Izvoli, dragi Isuse. Čak Andrija, što sam radio s vama na početku? Izvoli, dragi Isuse. I opet, 1. Korinčanima, naš tekst, mi čitamo. Trećeg poglavlje. Bez obzira tko stavi temel, Isus Krist, u crkvu, ili tko zagrađuje u toj crkvi, mi čitamo trećeg poglavlje, 12. stih. Ako li tko nagrađuje na tome temelju zlato, srebro, drago kamenje, super stvari, ja? Vrijedne stvari su. Ili želite nagraditi sa drvom, sjenom, slamom, jeftini stvari. Pah! Dobro, djeca dolazi u crkvu, dobro, sedite, ajde, Bog vas voli, i onda vi idete. To nije zlato, vaš trud. To je drvo. Opet 13. stih. Svačije će djelo izaći na vidjelo. Dan suda će pokazati, jer će se ognjem otkriti i oganj će iskušiti kakvo je čije djelo. Krešo, ti nisi odgovoran. Za koliko ljudi dolazi u crkvu. Tko daje rast? Bog daje rast, right? Božja gnjeva, Bog daje rast. Nećemo dati račun Kristu taj dan. You know, i on neće iskušati naše djelo, like, you know, koliko ljudi su došli. Ne. On će provjeriti quality, vrijednost. Naša motiva, naš trud, naša vjernost, naša krotkost. Da li mi tražimo slavu ili da li mi dajemo slavu Kristu? I mi čitamo 14. stih. Ako ostane čije djelo što je nazidao, primit će plaću. Možete vjerovati. Mi koji smo spašeni, opet po milosti, kroz vjeru u Krista. Biblija nam kaže da kad stignemo na nebo, kršćani koji su bili vjerni,
kršćani koji su imali pravu pobožnu motive, motivu, koji su stvarno služili za Kristovu slavu, Biblija nam kaže, možete zamisliti, da ćemo dobiti, da ćemo dobiti nagrade na nebu. Ha? Već smo spašeni, plus Biblija nam kaže da možda ćemo imati nagrade na nebu. Yep. Na, ne znamo točno što će to biti, takva nagrada. Ali, sve kao kršćani mi činimo. Mi ćemo dati račun Kristu taj dan. On će iskusiti, ja krašo? Ne iskusiti, iskušivati. Ok? Sve. Ako to je vredno i ako to preživi taj test, hello Marijane, dobit ćeš nagrade. Ali, 15. stih, a čije dijelo izgori? Kriva motiva. Kriva ambicija. A čije dijelo izgori, trpit će štetu. Nećeš dobiti nagrade. Ali sam će se spasiti zbog toga što ti si već spašen. Ali kao kroz ogen. Naš kontekst. Tamo u toj crkvi su dozvolili da ljudska filosofija, ljudska mudrost dolazi u tu crkvu. Rezultat? Uzvisili su ljude, ja sam Pavlov, ja sam Apolonov, i podijeli su crkvu. I Pavel ih je upozorio. Hello! Trebate razumijete Božju slavnu crkvu. Crkva je Božja njeva. Neki posade, neki zali, ali Bog je odgovoran za rast. Crkva je Božja građevina. Neki stavi temel, Isus Krist. Neki zagrađuje. Ali svi mi trebamo biti oprezni. Zašto? Svi ćemo mi dati račun Kristu taj dan. I on će istražiti vrijednost. I ako položimo taj test, nagrade. Ako ne položimo, već smo spašeni, hvala Bogu. Ali nećemo imati nagrade. I onda Marijan će biti ljubomoran na krešo i onda će... Ne, šalim se. Da li vi razumijete? Svaki dan što vi radite, hej, vaš stav ili stavovi, vaše djelo u Božoj slavnoj crkvi, trebat ćete dati račun. Opet, već ste spašeni, hvala Bogu. Ali, ta crkva nije moja crkva, ta crkva nije vaša crkva, čiji je crkva? Yeah. I možete zamisliti što Krist je učinio za svoju crkvu.
I sada mi imamo tu veliku čast biti Božji sorodnici. Božja gnjeva možemo posaditi, možemo zaliti i možemo očekivati da će Bog dati rast. Božje građevine možemo staviti pravi temo, Isus Krist, samo Isus Krist. I možemo zajedno zgraditi, ali hello, trebamo biti oprezni. Želimo izgraditi sa zlatom, sa srebrom, dragocijenim kamenjem. To znači prava pobožna motivacija. Zajedno. I onda treća ilustracija, 16. i 17. stih mi čitamo, ne znate li da ste Božji hram i da, Duh Božji, treća osoba Svetoga Trojstva, prebiva u vama. Duh Sveti prebiva u svakoj osobi koji je spašen, right? Spašen. Ali isto tako, Duh Sveti prebiva u Božoj crkvi. So, ne trebamo pjevati kad imamo službu, dragi Duh Sveti, dolazi, hello, već je tamo, nadam se. Ako nije, znači vi niste spašeni. Ali Božja crkva nije samo Božja gnjeva, nije samo Božje građevine, čak je Božji hram i Duh Sveti je s vama. I zbog toga, 17. stih, ako li tko razori Božji hram, hello, kao neki u toj crkvi u Korintu su pokušavali, što to znači? Nisu bili vjernici? I zbog toga Pavel ih je upozorio. Hello, ne znate li da ste Božji hram i da Duh Božji prebiva u vama, ako li tko razori Božji hram? Taj dan? Upropastit će njega Bog. Zašto? Nije bio vjernik. Jer je Božji hram svet. Pa to ima smisla, Duh Sveti prebiva u Božoj crkvi. I u Božjim ljudima. Jer je Božji hram svet, a to ste vi. By the way, nešto interesantno o Božoj slavnoj crkvi, možete potvrditi ako sakate, kao Čičo kaže. Božja njiva, 6. stih mi čitamo i možete potvrditi, Pavel je rekao, ja posadi, Apolon zali, tko dade te uzraste? Tko? Bravo, Bog. Podsjetite Bog. Bog Otac. Prva osoba Svetoga Trojstva. Yeah? 11. stih. 2. temela nitko ne može postaviti osim onoga koji je postavljen, a to je Isus Krist. Podsjetite Isus Krist. Druga osoba Svetoga Trojstva. Krešo, vidiš li? Božja crkva, Bog Otac. Božja crkva, Bog Sin.
I možemo vidjeti 16. stih. Ne znate li da ste Božji hram i da duh Božji, treća osoba Svetoga Trojstva, prebiva u vama? Koliko je vredna Božja crkva? Božja gnjeva Oca. Božja građevina Krista. Božji hram Duha Svetoga. Božja slavna crkva, pažno molim vas, je slavna trojstvena zajednica. Krešo, prije, ti si bio predsjednik jedne zajednice, bajkeri, ja? Ja, po mom mišljenju, to je bio nešto posebno. Ja znam, mnogi su bili, you know, kao ti si bio, branitelj u ratu, i tražili su zajednicu, tražili su podršku, i ta zajednica, ja mislim, je bila super kad si, to, kad si bio predsjednik tada. I mnogi tamo u toj zajednici su dobili podršku. I čak vi ste u toj zajednici, vi ste otišli svugde u Hrvatsku. Vi ste pomagali drugima. Ali Krešo, bez obzira kako je ta zajednica bila vrijedna, to nije bilo ništa uz poredbi s ovom zajednicu. Isto tako, ja znam Vid i Marijan, kod vas prije ste se bavili you know, u politici. I gle, to je okej. Vi ste bili odgovorni, voditi red kod vas i to je bilo super. I ta zajednica je bila vrijedna. Ali ono što ste radili tamo, tada, isto tako, a ta zajednica tada gdje ste pripadali, ništa uz predbi s ovom zajednicom. Gle, Božja slavna crkva je slavna trojstvena zajednica. I zbog toga, s jedne strane, trebamo biti zahvalni da imamo ovu čast. S druge strane, trebamo biti oprezni, pažljivi, pronicljivi. Da ne dozvolimo ljudsku filozofiju, ljudsku mudrost u Božoj slavnoj crkvi. Zbog toga što to će uvijek podijeliti crkvu. Ta crkva nije vaša crkva. To je Božja gnjeva. Neki posadi, neki zali, ali Bog daje rast. Ta crkva nije vaša crkva. To je Božja građevina. Krist i samo Krist je pravi temelj, jedini temelj. I vi zajedno zagradite. I vi ćete dati račun Kristu. Ta crkva nije vaša crkva. To je Božji hram.
Duh Sveti prebiva tamo. Ta crkva nije vaša crkva. Nije moja crkva. Ta crkva je slavna, trojstvena zajednica. I naša je čast biti u Božoj slavnoj crkvi. Amen.